lijepu priliku predstaviti prvi nacrt strategije biogospodarstva u čijem je radu slijedom i nacionalne razvojne strategije, strateškog cilja broj 9 samodostatnosti proizvodnje hrane i razvoj biogospodarstva sudjelovalo što se tiče tijela državne uprave 4 ministarstva, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, Ministarstvo regionalnog razvoja EU, Ministarstvo znanosti i obrazovanja te Ministarstvo poljoprivrede koje je dodatno bilo i zatim cijelo primjenu rezultatna istraživanja. Možemo se kratko osvrnuti na trenutnu situaciju sa svinjskom kugom. Hrvatske možemo se služiti onim podacima koji su posljednji službeni, to su procjene Europske komisije iz 2020. godine koje govore da biogospodarstvo sudjeluje otprilike 9% u ukupnoj bruto dodanoj vrijednosti za Republiku Hrvatske. Pri tome u najviše doprinose oni koji obrađuju, unaprjeđuju, čuvaju ili koriste naše kopnene i morske biološke resurse, dakle polazimo od sektora poljoprivrede, šumarstva i ribarstva. Zatim hvala vam kolege, evo još 15 sekundi.